Bili smo na natjecanju mladih Crvenog križa gdje se iz prve ruke može vidjeti koliko su učenici osnovnih, ali i srednjih škola spremni na pomoć unesrećenima. Oni svi prolaze teoretski dio natjecanja, to su 4 pismena radilišta i nakon toga imaju 2 praktična radilišta na kojima konkretno pokazuju pružanje prve pomoći ozlijeđenim osobama. Pred našim je kamerama jedna srednjoškolska grupa pokazala kako priskočiti u pomoć ozlijeđenima u slučaju potresa u školi. Brzinom i vještinama koje su pokazali i nas su ostavili bez teksta, a sve to ne bi uspjeli bez marljive pripreme sa svojim mentorima. Kao i svake godine, nama je najvažnije da se u svim školama zapravo uči o Crvenom križu, da se uči o pružanju prve pomoći, da djeca stječu nova znanja i šire ih među sobom i da su jednog dana korisni članovi naše zajednice, da znaju priskočiti u pomoć onime kojima je to potrebno. Svi su oni za nas pobjednici čim su na natjecanju jer su doista uložili puno truda, puno su radili i učili. Najuspješnije ekipe ove godine su Srednja škola Koprivnica i Osnovna škola Antun Nemčić-Gostovinski, koje će 14. travnja sudjelovati i na međužupanijskom natjecanju u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji i pokušati doći do državne razine koja će se u svibnju održati u Vinkovcima.